Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u svakodnevicu. Kao i svake godine u Hrvatskoj kreće cijepljenje protiv gripe, prehlade i druge respiratorne infekcije tijekom jeseni i zime gotovo da ne možemo izbjeći, ali zato i ove sezone djeluje javnozdravstvena i edukativna kampanja Reagiram i preveniram, kojoj je cilj pravovremena zaštita od respiratornih bolesti. O toj temi, ali i kada i gdje se možete cijepiti protiv gripe više znaju moje gošće, predsjednica Hrvatskog saveza dijabetičkih udruga Zrinka Mah i doktorica Iva Pem Novosel, specijalista epidemiologije iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Poštovane gošće, dobro vam večer i dobro mi došle. Dobar večer i vama i hvala na pozivu. Hrvatski savez dijabetičkih udruga, kao što sam i najavila, nositelj je ove javnozdravstvene kampanje Reagiram i preveniram. Možete li vi, Zrinka, uvodno objasniti što ova kampanja konkretno obuhvaća? Mi smo prošle godine krenuli sa javnozdravstvenom kampanjom Reagiram i preveniram s ciljem edukacije građana, pogotovo onih koji su u povećanom riziku, o važnosti cijepljenja protiv respiratornih bolesti za koje postoji cjepivo. Znamo da je cijepljenje najučinkovitija metoda u medicini, da je to, mislim, jedan od najvećih uspjeha u medicini. Zaista, ako imamo priliku se cijepiti i zaštititi se od nekakvih težih oblika bolesti, da onda to jako dobro. Fokusirali smo se na osobe u povećanom riziku, to će doktorica poslije objasniti, a kroz ovu edukaciju, kroz emisije kao što je kod vas, kroz predavanja koje radimo po udrugama, nastojimo doći do svake osobe koja je u povećanom riziku da se onda educira koliko je važno cijepiti se i to učini. Kampanju, rekli ste, uspješno provodite već drugu sezonu. Kakvi su bili rezultati iz prošle godine i jeste li zadovoljni? Uvijek može više. Dakle, mi jesmo nacija koja nije baš najviše zdravstveno pismena, isto tako fali nam i ta prosvjećenost o cijepljenju, znači i o tim respiratornim bolestima, a ne samo o tome, nego i zdravom životu, svim drugim stvarima koje nam poboljšavaju kvalitetu života. Znači, može uvijek bolje, a zadovoljni jesmo, toliko je bio dobar odaziv prošle godine, tako da je jedno vrijeme čak bila i najsloženija cjepivo protiv pneumokoka. Kampanja je tako fokusirana, kao što smo već nekoliko puta naglasili, protiv respiratornih bolesti. Kada govorimo o tim bolestima, na što mislimo i kako ih uopće raspodijeliti? Možete vi, doktorice? Pa respiratorne bolesti su jedne od najčešćih bolesti, osobito su tipične po sezonskoj pojavnosti. Znači, sada smo upravo na početku sezone tih respiratornih bolesti. Jesen je uslijedilo je zahlađenje i upravo ove promjene toplo-hladno vrijeme pogoduje, znači, raznim virusnim uzročnicima. Znači, to je jedna od najvećih skupina respiratornih bolesti, upravo su te virusne respiratorne infekcije. Jedna od najpoznatijih je influenza ili gripa koju već imamo godinama, to jest desetljećima. Sada nas je zadesila ovih zadnjih godina, znači, pandemija covida koja je postala u biti još učestalija od influence i naravno imamo brojne druge virusne respiratorne uzročnike, a onda su tu i razne bakterijski uzročnici koji uzrokuju, znači, bakterijske respiratorne infekcije, a vrlo su česte u biti sekundarne superinfekcije bakterijama na prethodnu respiratornu virozu, odnosno virusnu infekciju respiratornog sustava. To je ovako nekako najgrublja podjela, ali možemo ih i podijeliti na one koje se, znači, mogu prevenirati cijepljenjem, a to su upravo ove koje sam već navela i tu su naravno jedna od poznatih najčešćih uzročnika sa brojnim komplikacijama. To je, znači, pneumokok, streptokok pneumonije, protiv kojeg također, znači, imamo već duži niz godina cjepivo i to dvije vrste cjepiva, već od najranije životne dobi dječje, pa onda i naravno kod odraslih, odnosno kroničnih bolesnika. Tako da sad ne ulazim u područje
područje kolega pulmologa, ja sam epidemiolog, ali evo ovako za najširu masu mislim da je ovo dovoljno reći. Znači, postoje naravno akutne respiratorne bolesti, odnosno te respiratorne infekcije, postoje kronične, ali to je sad za ovu priliku čisto dovoljno. Mislim da svi vjerujemo da te bolesti nisu niti malo ugodne i mislim da svi znamo on dobru staru, uvijek je bolje spriječiti nego liječiti. Onda kada govorimo o prevenciji, kako prevenirati ovakvu gripu osim cijepljenjem? Pa znači evo, respiratorne infekcije su u biti infekcije koje barem, svako od nas barem jednom u sezoni, ajmo reći, pokupi, ako ne i češće. Naravno, neki imaju sreću pa su par godina mirni, a neko svake godine tijekom sezone se razboli 2-3 puta. Znači, ne samo od gripe, nego kažem i od brojnih drugih uzročnika. Tu je respiratorni sincicijski virus koji nam je zadnjih godina zadavao glavobolje, bio je dosta učestal. Znači, imali smo zapravo epidemijsku pojavnost, pa onda je tu i klasični virus prehlade ili takozvana rinogrupa virusa, koronavirusi i brojne druge adenovirusi i da sad ne nabrajam ostale. Znači, sad smo nekako fokusirani na gripu. Prošle godine je bilo isto prilično intenzivna, iako tijekom pandemije covida su nekako svi ovi uzročnici bili u nekoj sjeni koronavirusa. Prošle godine su uzeli maha, tu su naravno i streptokok, ne pneumonija nego takozvani beta hemolitički streptokok ili gnojni streptokok koji je prošle sezone zadavao puno glavobolje, znači bilo je strahovito puno streptokoknih faringitisa, pa čak i streptokokne invazivne bolesti sa čak i visokim mortalitetom, tako da evo, doista su prošle sezone došli do izražaja baš u velikom zamahu upravo ovi ostali uzročnici koji su prethodni tijekom pandemije covida bili u toj sjeni. Kako se možemo znači zaštititi? Pa prije svega u ovoj trebamo raditi naravno na zdravom načinu života, više se fizički kretati, zdravo se hraniti, jesti puno voća i povrća, nekoliko obroka tijekom dana, voća i povrća, znači dovoljno tekućine piti, boraviti po mogućnosti što više na otvorenom, a mi koji smo radno aktivni, znači ako imamo takvu vrst posla da smo u zatvorenom prostoru, trebamo što češće prozračivati prostore. Ako idemo na mjesta kao što su okupljanja kazališta, kina, razni eventi, odnosno nekakva okupljanja, odlazak u klubove ili nešto, to je, ajmo reći, povećani rizik, osobito za kronične bolesnike, pa njima osobito ako su u nekoj ozbiljnijoj, ako se radi o nekoj težoj bolesti, imunosupresivnom liječenju, onda bi se možda takvim osobama čak i savjetovalo da tijekom ove intenzivne sezone, to još nije sada, to će nastupiti tamo negdje tek kroz nekakvih otprilike mjesec dana, da tada tijekom znači, najintenzivnije sezone gripe kad ona krene, da čak izbjegavaju takva okupljanja ili barem da su svjesni tog rizika pa da možda ili nose masku ili na neki način se zaštite koliko je to moguće. I naravno da se zaštite cijepljenjem. To je nekakav najjednostavniji način, zapravo jednokratno se cijepiti protiv gripe, pa onda se cijepiti protiv covida i to ove nove varijante koji sad cirkulira i da svi oni koji spadaju u rizičnu skupinu da se zaštite i protiv pneumokoka. I to je evo nekako uz ove sve ostale mjere, znači da koliko je moguće da se drže na distanci ili ako znaju da je neko bolestan da ne idu u bliski kontakt sa oboljelom osobom od ostalih respiratornih infekcija. I doperemo ruke. I naravno, da, točno, naravno, to sam zaboravila, to je jedna od klasičnih, najvažnijih, da, osim za crijevne zarazne bolesti, evo u pandemiji covida smo zaista svi osvijestili koliko je pranje ruku stvarno bitno i sad ste me podsjetili da je vrlo važno reći da recimo ljudi kada kišu ili kašlju, da ne kašlju u ruku, pa se onda rukuju i ne samo što se rukujemo, nego onda diramo sve ostale površine, nego znači da kada kašljemo
kišemo ili kišemo, da to radimo u lakat, to je bitno, i da se koriste jednokratne maramice, znači kad imamo hunjavicu, kad nam curi nos, da po mogućnosti znači papirnate ubruse jednokratne i da ih bacamo, jer ono nekakvo čuvanje po površini samo još doprinosi širenju. Znači i to je onda pranje tih površina kontaktnih, znači nekakva tastatura, telefon, kvake, to su sve znači površine koje treba redovito čistiti i ponavljam, prozračivati prostor. To je način da se smanji rizik. Te neke stvari uvijek mislimo da se podrazumijevaju kada govorimo o kihanju i pranju ruku, super ste se sjetili Zrinka, ali kad govorimo o COVID-19, spomenuli ste ga, on također kao jedan od simptoma ima i gripu o kojoj mi sada govorimo. Nema gripu, nego slični su simptomi, da, slični su. Tako je, uvijek dolazi do nesporazuma, evo sad sam se i ja zabunila, pa možete li za naše gledatelje možda objasniti neku ključnu razliku, kako razlikovati COVID-19 koji je tako uvijek kao da svako malo ima malo drugačije simptome od obične gripe? Pa to je zapravo vrlo teško, gotovo i nemoguće, ali da, možemo reći, barem teoretski, kako se pokušati razlikovati na osnovu kliničkih simptoma, iako to bez zapravo uzimanja uzorka i testiranja stvarno ne možemo nikada ni mi liječnici biti sigurni što je sada COVID, što je gripa. Znači, jer većina tih respiratornih uzročnika, osim virusa influence, osim koronavirusa, odnosno SARS-CoV-2 koji je uzročnik COVID-a, znači i adenovirus i virus parainfluence postoji, pa znači taj respiratorni sincicijski virus prehlade. Jedino se možda prehlada i gripa i COVID mogu na neki način razlikovati, ali opet čak i oni ne mogu, jer prehlada je tipična, recimo tipična je hunjavica, pa onda curenje nosa, suzenje očiju, kašljucanje, kihanje, dok recimo najtipičnije za gripu je da ona počinje sa povišenom temperaturom, glavoboljom i onim općim sindromom takozvanim algičkim, odnosno bolovima u čitavom tijelu. To je ono što je tipično i sad ta temperatura može biti visoka i onda je puno lakše prepoznat kad je to temperatura 39 ili više, onda smo nekako dosta sigurni da je to vjerojatno gripa. Međutim, tu je sad ta zabuna što se kod COVID-a također događalo da neki ljudi imaju, naravno, većina je čak imala 37 do 38, zapravo vrlo nisku temperaturu, ali onda su se pojavile te nekakve varijante ili dio ljudi koji je reagirao sa vrlo visokom temperaturom. I tu sad toj priči kako razlikovati zapravo je to, kažem vam, nemoguće, jer ovisno o imunološkom statusu osobe, neko na isti uzročnik može reagirati asimptomatski, bez ikakvih simptoma ili sa vrlo, vrlo blagim simptomima hunjavice, prehlade, blago povišena temperatura, blagih bolova, grlobolja je jedan od tipičnih simptoma recimo kod COVID-a, ali se može pojaviti i kod gripe. Iako je kod gripe tipično da se ti respiratorni simptomi, a to su znači te hunjavice, grlobolje, curenje nosa, jave tek nakon par dana. Ali kažem vam, nema pravila, tako da zapravo je jedino način da se javimo svom liječniku obiteljske medicine i da nas on onda uputi na testiranje, da se uzme bris nazofarinksa i onda pošalje na dijagnostiku, tek onda možemo biti sigurni, ali u principu jedno i drugo je virusna bolest i zapravo kad se razbolimo jedini način liječenja je simptomatski način liječenja, tako da sam taj uzročnik je više zapravo bitan nama medicinarima nego možda samoj osobi koja je oboljela, ali s jedne strane nije loše znati šta si prebolio, da možeš čisto kad dolaziš u kontakt sa drugim osobama i ako smo preboljeli, onda smo ipak manje podložni, barem nekoliko mjeseci razvijemo taj imunitet. Samo je kod gripe komplicirano to što imamo nekoliko uzročnika nekoliko virusa, znači imamo tipičnu gripu A, ali postoji i gripa B. Znači u jednoj sezoni čak 2 puta možemo recimo oboliti od jednog i od drugog virusa. Tako da je ili možda jedan oblik teži, drugi lakši? Pa je, B gripa je obično blaža, a gripa je teža, ali to vam onda na kraju opet se svede zapravo da ovisi o tome da li osoba ima kroničnu bolest, da li je, može biti i osoba kronični bolesnik, ali ako je ona vitalna,
u nekom dobrom općem stanju, onda isto tako može ta bolest proći relativno blago, ali da bi bolest prošla blaže ili da uopće do nje ne bi došlo, do gripe, do covida, onda se naravno preporuča cijepljenje i u većini slučajeva su osobe zaštićene, iako nažalost ne možemo reći da su sve zaštićene i da smo 100% zaštićeni kada se cijepimo, ali barem znamo da nećemo najvjerojatnije razviti težak oblik bolesti i da nećemo razviti komplikacije i da nećemo imati smrtni ishod, što je najvažnije. Dakle, zaključak je da nikad ne možemo biti bez testa 100% sigurni radi li se o COVID-19 ili se radi o gripi. Ali možda ili nečem drugom, trećem. Ali uvijek možemo napraviti neku paralelu i neku njihovu sličnost, a to je da ni jedno ni drugo ne bi baš trebali shvatiti ni gripu ni COVID-19 potpuno bezopasno. Dakle, mogu biti i opasni. Gripa se često smatra nekom rutinskom respiratornom infekcijom koja prolazi za nekoliko dana i ne ostavlja neke teže posljedice, no može li u stvarnosti situacija biti bitno drugačija? Naravno, i zapravo i gripa, i kao i COVID, što se pokazalo da su nažalost i naravno i pneumokok, i kažem, svaka ta respiratorna infekcija, ako zadesi osobu koja ima kroničnu bolest, ako se radi o starijoj osobi od 65 godina ili još znači ona starija dobna skupina iznad 80 je osobito podložna. Znači kod svih tih osoba se može razviti tako težak oblik bolesti da može završiti nažalost sa smrtnim ishodom, i to se događalo i prije pandemije covida. U pandemiji covida smo nažalost doživjeli da su čak umirale i mlađe osobe. Tako da se to nikad ne može unaprijed predvidjeti, a činjenica je da kad dobijemo gripu ili covid, sve te bolesti srećom traju kratko. Obično se uvijek govorilo za gripu, to je bolest koja i sa liječnikom i bez liječnika traje 7 dana, jel barem. Međutim, vrlo često mi i kad prebolimo bilo covid, bilo gripu, zapravo nakon toga imamo nekoliko tjedana poslije možemo imati dugotrajan kašalj, možemo imati dugotrajni umor koji je bio osobito kod covida izražen, a to je i dosta tipično i za gripu, ali kod covida je čak bilo možda i izraženije. Znači taj nekakav umor, iscrpljenost i podložnost drugim infekcijama, i tako znači često osobe koje dobiju gripu ili covid mogu razviti bakterijsku superinfekciju, osobito to nekako kod gripe bilo dosta izraženo, odnosno izraženo još uvijek. Recimo ako se radi o recimo malom djetetu ili srednje aktivnoj ili starijoj dobi, može se znači razviti nekakva bakterijska superinfekcija, razvije se upala uha, grla, upala pluća, vrlo česta komplikacija zapravo bakterijska, ali je naravno moguća i od samog virusa također, znači teži oblik bolesti je upala pluća. Tako da tu ima niz raznih komplikacija, a čak i ako izbjegnemo sve te komplikacije, sama faza oporavka traje barem nekoliko tjedana, tako da to zapravo nisu nimalo bezazlene bolesti, iako srećom brzo prođu. Hvala vam doktorice na ovom objašnjenju, vratit ćemo se, još ćemo govoriti o komplikacijama, ali nakon kratkog predaha. Portal Zagrebancija, vaš prvi novinarski portal o gradu Zagrebu. Portal koji svojim čitateljima pruža uvid u često medijski zapostavljenu tematiku gradskog i kvartovskog života. Zagrebancija svakodnevno donosi zanimljive i relevantne informacije i događaje aktualnog dana. Sve modne komade iz popularne emisije Moda XL od sada potražite i u našoj online trgovini. Posjetite nas na web stranici www.modaxl.hr i u samo par klikova vaša narudžba stiže za nekoliko dana.
smješten u sklopu bazenskog kompleksa Novozagrebačkih utrina, Vitadu Wellness centar istinsko je mjesto mira i ljepote. Moderno uređena spa zona, hidromasažni bazen, finska i turska sauna te prostor za opuštanje kreirana je za potpuni užitak i bijeg od stresne svakodnevice. Ovdje su prepoznali moć prirode u očuvanju ljudskog zdravlja, ali i iskoristili sve prednosti inovativnog načina poslovanja u korist zadovoljnijih klijenata. U Vitadu Wellness centru stresna svakodnevica i užurbani životni ritam u trenutku postaju daleka prošlost. Nedostatak magnezija čini nas napetima, razdražljivima i nestabilnima, dok će optimalna količina magnezija u našem tijelu podariti opuštenost, zdravlje, fleksibilnost, otpornost na svakodnevni stres. Jedini gubitak koji ćete voljeti. Gubitak kilograma. Vitadu. Poštovani gledatelji, evo nas natrag, vratili smo se u studio. Malo čas je doktorica govorila o komplikacijama koje se mogu stvoriti kod pojedinih rizičnih skupina ukoliko dođe do gripe. Sada se vraćamo tome. Recimo, šećerna bolest za koju se procjenjuje da ima više od 500 milijuna stanovnika Republike Hrvatske također je jedna dosta pogođena skupina. Evo, više o tome znate vi, Zrinka. Zaista jesu osobe sa šećernom bolešću u povećanom riziku i pokazalo se i kroz pandemiju COVID-a da je bila od svih kroničnih nezaraznih bolesti, mislim da je bila najveća smrtnost. Moramo znati da je dijabetes često povezan i sa prekomjernom tjelesnom masom i pretilošću, što opet je još veći dodatni rizik za teške oblike bolesti. Dakle, osim osoba sa dijabetesom, mi imamo u Hrvatskoj i puno i drugih osoba s kroničnim nezaraznim bolestima. Dakle, sve bi one trebale, osim da se educiraju od cijepljenja, da se cijepe, da spriječe teške oblike bolesti, da vode računa, znači, o svom životu i mi bi svi trebali znači, zaista voditi brigu i ono što smo već govorili i što jedemo, koliko jedemo, krećemo li se, kako je naše mentalno zdravlje, dakle onako biti posvećeni sebi da bi onda mogli se boriti sa bolestima s kojima se susrećemo i koje nas napadaju. Kada govorimo o ljudima u Hrvatskoj koji boluju od šećerne bolesti, evo sad smo spomenuli baš nekakav vrtoglavi broj, to je dakle 500 milijuna ljudi kada uzmemo u obzir koliko ukupno ima stanovnika u Republici Hrvatskoj, to je stvarno jedan veliki postotak. Je li to službena, dakle samo službena informacija prijavljenih bolesnika ili njih u stvari ima puno više, a da nisu niti svjesni da boluju od ovakve bolesti? Prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, odnosno Crodijab registra, registrirano je 388.000 za prošlu godinu. Međutim, mi uvijek računamo da postoji osobe zbog blagih simptoma koje se ne otkriju, ne primijetimo na vrijeme, postoji 40% osoba koje imaju šećernu bolest, a ne znaju da imaju. Upravo su to osobe koje su u problemu jer nemaju reguliranu šećernu bolest. Znate, vi kad vam se dijagnosticira neka bolest, pa bio to i dijabetes, imat ćete terapiju, pratit ćete se, bit ćete na kontrolama i onda možete vidjeti jeste kao kod šećerne bolesti dobro regulirani. Sve osobe koje znači imaju šećere u granicama normale ili blizu granica normale imaju puno manje šanse od komplikacija. A moramo znati da šećerna bolest ne boli, ali bole jako komplikacije. I to je možda sad isto poruka onima koji nas gledaju da poslušaju sebe, da vide ili imaju nekakve simptome, iako je ono što je problem kod šećerne bolesti tipa 2 da ti simptomi nisu jaki, pa recimo nemate ono da je baš da naglo mršavite, da imate da pojačano mokrite, tih simptoma kao kod šećerne bolesti tipa 1 nema, pa mi često znači onako pravimo se malo ludi pa zaboravimo i zanemarimo, ne odemo kod liječnika, pa evo da obratimo pažnju ako nam se tako nešto desi. Ima puno jako javnozdravstvenih akcija, ako vide da se negdje u nekom gradu, na nekom trgu, da se
može izmjeriti šećer u krvi, zašto ne otići tamo, to nije nekakva prava dijagnostička metoda, ali evo nekakav nama orijentir hoćemo li dalje ići kod liječnika obiteljske medicine i nastaviti se liječiti. To je nešto što bi trebali, sad ne pričam kako se loše hranimo i kako zaista mi smo jako loše tjelesno aktivni, dakle 80% Hrvata nije uopće tjelesno aktivno, imamo najdeblju djecu, dakle u svemu su nekako onako poraznu statistiku i onda nam to je sad neka podloga za sve kronične nezarazne bolesti. Iznijeli smo samo neke loše statistike, evo večeras. Što kada se radi o broju cijepljenih ljudi koji imaju šećernu bolest? Jel se tu možemo pohvaliti ili isto ne baš? Ne možemo se pohvaliti. Nažalost, evo, to je pogotovo recimo meni enigma kod šećerne bolesti. Dakle, inzulin je spasio jako, jako puno života. Znači ono kad je prije 101 godinu kad je otkriven, sve one osobe koje imaju šećernu bolest tipa 1 su tada 101 godinu živjeli vrlo kratko. Sada sa inzulinom živite jako, jako dugo. Znači prihvatili su svi inzulin, a onda imamo problem, ne prihvaćamo cjepivo. Evo, to je meni nešto što bi ja voljela da nekako istražimo, da vidimo zašto. Možda trebamo još par stotina godina. Pa dobro, ja se nadam da ne, nego jednostavno treba raditi na edukaciji, na prevenciji, ali da mi postanemo svjesni koliko nam je prevencija važna i koliko mi moramo osvijestiti od malih nogu, dakle ne sad već nekakoj mojoj životnoj dobi, ali nekako od malih nogu kako trebamo živjeti, što možemo napraviti da dugo i kvalitetno živimo. Znači evo ja sam gerontolog pa mogu pričati o nekakvom uspješnom starenju. Dakle, mi o uspješnom starenju ne trebamo pričati kad dođemo u 65 godina. Mi o tome trebamo razmišljati kad smo mladi. Znači, mi moramo ulagati u sebe. Ne toliko na sebe, koliko u sebe. Evo onda je ovo još jedan poziv za sve koji nas gledaju da se cijepe protiv gripe. Kada to mogu učiniti, gdje i kome se cjepivo preporučuje? Evo ja bih samo rekla da znači, za gripu cijepimo se svake godine. Kad je pitanje pneumokok, u najvećem broju slučaju cijepi se jednom u životu. A sad evo, gdje se možemo cijepiti? Znači, cijepljenje protiv gripe ove sezone počinje u sljedeći ponedjeljak, onaj tamo za tjedan dana, 30. listopada, s obzirom da je cjepivo stiglo u Hrvatsku, ali sada znači započela i sljedećih dana će trajati distribucija cjepiva po čitavoj Hrvatskoj, tako da je potrebno tih barem tjedan dana da se cjepivo distribuira do liječnika obiteljske medicine kroz zavode za javno zdravstvo u čitavoj našoj zemlji, s tim da ćemo u Zagrebu moći već evo sljedeću srijedu na punktu Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo gdje se cijepi protiv covida, ali znači samo sljedeće srijede popodne će se već osobe moći cijepiti protiv gripe, ali zapravo znači prava sezona cijepljenja kreće sa onim tamo ponedjeljkom i moći će se cijepiti znači kod svojih liječnika, izabranih liječnika, odnosno obiteljskih doktora u Zavodu za javno zdravstvo, znači svake županije, znači Nastavni zavod za javno zdravstvo grada Zagreba, Hrvatski zavod za javno zdravstvo i kažem u svakoj županiji kod svojih izabranih liječnika i moguće i u ljekarnama, ali naravno to se trebaju raspitati u svojim ljekarnama da li i gdje će to biti moguće. U svakom slučaju bit će dovoljno mjesta za sve osobe koje se žele cijepiti, odnosno za one osobe koje su rizične skupine, to su znači starije osobe od 65 godina, zatim korisnici domova za starije osobe, svakako se preporuča cijepljenje, upravo je povećan rizik zbog tog kolektivnog smještaja i djelatnici tih institucija. Osim institucija, odnosno domova za starije, tu su naravno i sve institucije za dugotrajni smještaj kroničnih bolesnika bez obzira na dob, tu spadaju i djeca i stari, znači svima njima se preporuča. Zatim su tu osobe sa kroničnim bolestima pluća, srčanim bolestima, metaboličkim bolestima, kroničnim bolestima bubrega, hematološkim, znači svi kronični bolesnici bez obzira na dob. Također i trudnice i zdravstveni djelatnici. Znači sve su to skupine za koje je osigurano cjepivo. Ove godine je osigurano 500.000 doza.
A osobe koje ne spadaju u te rizične skupine također će se moći cijepiti, samo oni trebaju otići svojim liječnicima koji će im dati preporuku, odnosno recept i moći će kupiti cjepivo u ljekarnama. Kada govorimo o rizičnim skupinama, dakle, važno je još jednom spomenuti da su za njih cjepiva besplatna, je li tako? Je, naravno. Kada govorimo o epidemiji gripe, je li istina da se u sezoni 2022-2023 vratila na gotovo predpandemijsku razinu u Europi i što uopće možemo očekivati ove sezone? A vrlo vjerojatno možemo očekivati sličnu situaciju, iako nikada ne možemo unaprijed znati koliko će intenzitet te sezone biti. Za gripu je tipično da zapravo situacija od sezone do sezone varira i sam početak i trajanje, intenzitet je različit, iako znaju znači te sezone biti poprilično slične. U zadnjih nekoliko sezona čak taj intenzitet i nije tako jako varirao, ali to mislim na ove prepandemijsku i ovu prošlu godinu. U svakom slučaju, da bi mi mogli procijeniti intenzitet gripe, to možemo tek ako se osoba javi liječniku i pogotovo znači ako se obavi testiranje, a svi oni koji se ne jave liječniku ostanu neregistrirani. Tako da zapravo smo svjesni da u odnosu na ono što uspijemo na osnovu prijava evidentirati, obično pomnožimo sa nekoliko puta onaj stvarni broj. Ali nam, znači, strahovito nam je bitno da liječnici, obiteljske i bolnički liječnici prijavljuju te bolesti kao što je gripa, da bi što preciznije, znači, mogli na osnovu toga raditi nekakve procjene same sezone. Iako se cijepljenje protiv gripe ove kao i svake sezone uvijek prvo preporučuje onim najstarijim i rizičnim skupinama, ali tako ne može nikome naškoditi. Naravno. Dakle, svi su pozvani doći cijepiti se. Naravno, apsolutno, da. Svi koji ne žele, i oni zdravi koji ne žele biti na bolovanju, mogli bi se cijepiti. Istina je da zapravo gripa vrlo često pogađa školsku dob, pa onda uz školarce su tu njihovi roditelji koji su obično zapravo neka srednja životna dob, radno aktivna. Samo kažem, najčešće kod tih osoba ta gripa prođe bez tih komplikacija i nije dugotrajna, ali u svakom slučaju je uzrok izostajanja sa posla koje onda nosi svoje ekonomske posljedice. Komplikacije su uvijek te one koje najmanje želimo i koje su nam najmanje potrebne u svakodnevnom životu i znamo također da su kardiovaskularne bolesti glavni uzrok smrtnosti u svijetu. Koja bi bila onda uloga cijepljenja protiv gripe kod osoba s rizikom od srčanih komplikacija? Pa kao što sam nabrojala u samoj rizičnoj skupini, zapravo je to jedna od najvećih rizičnih skupina. Znači i kardiovaskularne i ove razne plućne bolesti su u svakom slučaju pripadnici tih skupina su izloženi ukoliko razviju gripu, vrlo vjerojatno će se kod njih razviti komplikacije i veća je opasnost od smrtnog ishoda i zato se svakako preporuča cijepljenje kako bi se kod njih, znači, izbjegla te komplikacije. Kod njih se može doći do pogoršanja osnovne bolesti i to obično kada se događa, recimo hospitalizacija, odnosno znači primitak u bolnicu zbog gripe i komplikacije gripe, a ta komplikacija najčešće recimo virusna upala pluća na koju onda još dođe i bakterijske infekcije i pogoršanje bolesti i ako je osoba u jako teškom stanju, onda znači može završiti i fatalno, što naravno želimo svakako izbjeći i imamo efikasno oružje protiv toga i zaista nema smisla da u današnje vrijeme ljudi odlaze prerano upravo zbog komplikacija gripe koje se vrlo jednostavno, barem te komplikacije, znači možemo zasigurno cijepljenjem spriječiti i smanjiti posljedice. Možda manje važno nije ni cijepljenje protiv pneumokoka, dakle tko bi se trebalo cijepiti, rekli ste da je možda dovoljno jednom u životu, što to uopće znači i što može prouzrokovati? Znači cijepljenje protiv pneumokoka uglavnom najčešće savjetujemo upravo u sezoni gripe.
Znači ljudi koji slične su ove rizične skupine, tako da se zapravo te osobe mogu cijepiti čak isti dan i protiv gripe, odnosno influence, i protiv pneumokoka. Cijepljenje je vrlo jednostavno, znači jednokratno je i kod većine osoba koje nisu imunokompromitirane, to je zapravo jedno cijepljenje doživotno štiti. A ako se radi o posebnim skupinama, da sad ne ulazimo u te detalje, to će naravno svako dobiti informaciju od svog obiteljskog liječnika ili od specijaliste. Kod nekih tih manjeg broja ljudi, odnosno kod tih posebnih ugroženih skupina se onda preporuča i cijepljenje sa 2 vrste cjepiva, ali kažem, to nije potrebno tim detaljima sad opterećivati široko gledateljstvo. Mislim da smo u ovih 30 minuta uspjeli nekako sažeti ono najbitnije, naglasiti komplikacije, reći zašto se treba cijepiti, gdje to svi koji nas gledaju mogu učiniti, tako da s tim smo nekako bi priveli ovu emisiju u kraju, tako da možda još predlažem da na kraju pozovemo sve koji nas gledaju još jednom da se cijepe protiv gripe, kao i gdje to mogu učiniti. Znači, s obzirom da smo pred sezonom gripe koja će svojim intenzitetom većim vjerojatno krenuti kroz otprilike nekakvih mjesec dana, nikad ne možemo sa sigurnošću znati točno unaprijed, ali s obzirom da za tjedan dana počinje cijepljenje protiv gripe u čitavoj Hrvatskoj, pa tako i u gradu Zagrebu, pozivamo znači sve Zagrepčane da to učine od 30. listopada ili dio njih može doći u Hrvatski zavod za javno zdravstvo u Rockefellerovu u sljedeću srijedu, a svi ostali neka se jave u Zavode za javno zdravstvo ili svojim obiteljskim liječnicima i neka dogovore termin cijepljenja i onda dođu, obave cijepljenje, znači koje je jednokratno, to je jedan trenutak boli koji se isplati podnijeti da bi se cijelu sezonu bilo zaštićeno od komplikacija gripe. Doktorice Novosel, poštovana Zrinka, hvala vam puno na vašem izdvojenom vremenu večeras, na ovom gostovanju i možda minutama koje nekima mogu spasiti život. Da. Tako. Hvala vama, poštovani gledatelji, na pozornosti i s ovim smo stigli i do kraja ovotjedne svakodnevice. Vi svakako ostanite i dalje uz naš program, a ponovno se vidimo u ponedjeljak. Srdačan vam pozdrav i laka vam noć.